nisu i marija poštovani gledatelji slavonske televizije ja sam velečasni ivan a vi gledate još jednu emisiju kršćanstvo koje ima smisla u ovoj emisiji želimo progovoriti o iskrenoj odnosno istinitoj molitvi koja doista dodiruje isusovo srce jer često u našemu kršćanstvu lutamo zato što pokušavamo iznaći određena rješenja na kako ćemo na pravilan način moliti i onda često u radu, u pastoralnom radu sa ljudima znam čuti velečasni, koji je to pravilan način molitve, na koji način ja trebam upućivati svoju molitvu Bogu. I onda ja uvijek ljudima nekako kažem da nije važan neki način, da nije važan tek sadržaj, puko pakovanje, možemo to tako reći, naše molitve, nego je prije svega važna naša vjera, odnosno naše iskreno srce koje upućuje određenu molitvu Bogu. Zato želimo i u ovoj emisiji, kako to inače činimo u našim emisijama, posegnuti za jednim biblijskim tekstom. Ovaj puta to je tekst iz Markova evanđelja, iz sedmoga poglavlja, od 24. do 30. redka. Posežemo za tim tekstom, Markovo evanđelje, da vidimo kako nam taj tekst može pomoći da toista uvidimo na koji način evo, upućivati svoje vjerničke molitve Bogu. U tome ćemo tekstu vidjeti kako nije presudan toliko sadržaj koliko doista naša vjernička ustrajnost u molitvi. Da treba ustrajati u vapijući Bogu. Zato želimo osluškivati tekst iz Markova evanđelja, iz sedmoga poglavlja. Ta isti tekst, odmah na početku reći ćemo, donosi nam senu susreta između Isusa i jedne gospođe, jedne žene koja je grkinja, inače rodom siro Feninčanka. Isus se nalazi na taj način u jednom poganskom kraju, kako ćemo i uskoro slušati u biblijskom tekstu. U tome istome tekstu, evo sada ćemo iščitavati tekst, pa ćemo vidjeti kako u tome istome tekstu ponovno, kao i onaj puta kada smo promišljali o susretu između Isusa i Samarijanke, kako je ponovno na sceni Isus, koji želi stupiti u dijalog sa čovjekom. Ponovno je to evo, jedan ženski lik. Međutim, svi se možemo u taj lik uživiti. Kada čitamo evanđelski tekst, nije važno je li neka osoba muškarac ili je neka osoba žena. Ono što je jako važno, važno je da svaki biblijski lik evanđelja ili nekoga drugoga biblijskog spisa jednostavno prikazuje čovjeka u njegovoj cjelovitosti, čovjeka koji prilazi Bogu i želi sa tim istim Bogom zapodijenuti određeni razgovor. I onda vidimo na koji način Bog razgovara sa čovjekom. Tekst iz Markova evanđelja, 7, poglavlje, 24. do 30. redak, kaže U ono vrijeme usta Isus i otiđe u kraj Tirski i uđe u neku kuću. Htio je da nitko ne sazna, ali se nije mogao sakriti. Nego odmah doču žena koje kćerkica imaše duha nečistoga. Ona dođe i pade mu pred noge, a žena bijaše grkinja, sirofeninčanka rodom i moljaše ga da joj iz kćeri istjera zloduha. A on joj govoraše, pusti da se prije nasite djeca, ne priliči uzeti kruh djeci i baciti ga, psićima, a ona će mu, da, gospodine, ali i psići ispod stola jedu od mrvica dječjih. Reče joj, zbog te riječi idi, izišao iz tvojeg čeri zloduh i ode kući te nađe dijete gdje leži na postelji, a zloduh je bio izišao. Dragi gledatelji Slavonske televizije, Ovaj biblijski tekst kada ga čujemo i kada želimo sada promišljati o njemu, ono na što prvo stavlja naglasak jeste da Isus ne želi pažnju ljudi, no ne uspjeva u tome naumu. vidite. To je prvi dio teksta Marko 7 24 do 25. Vidimo kako biblijski tekst započinje. Uvijek je važno i to neprestano ponavljamo, staviti se u kontekst jednog biblijskog teksta. Gdje se sada nalazimo kontekstualno? Prvi reda kaže da Isus ušao, ustao i otišao je u kraj Tirski i ušao je u neku kuću. Kraj Tirski, vidite, bio je poganski kraj u ondašnjoj percepciji židovskog naroda. I ako se Isus nalazi u jednom Tirskom kraju, doista je to poruka, vidite, već prvi signal biblijskoga naratora, biblijskog pisa, da si moramo zamisliti Isusa ne u svojoj zemlji, ne na terenu koji mu je poznat. Naši ljudi koji odlaze van u Njemačku, Austriju, Italiju ili bilo gdje u svijetu, kako bi tamo radili, imaju upravo to iskustvo. Osobno imam iskustvo boravka u drugim zemljama, studiranja vani, pa znam kako nije jednostavno doći u tuđi kraj, doći u jednu drugu kulturu gdje morate prvotno naučiti jezik, zatim morate naučiti kako ta kultura funkcionira, kako bi se mogli obhoditi sa tim istim ljudima. I sada ono što nas nekako iznenađuje jeste da Isus, vidite, toga istoga kraja se ne boji, nego on ima hrabrosti. On ulazi u kuću te iste, iste žene, vidite, koja je poganka ruku na srce u očima biblijskoga pisa. Isus doista vidite, ne želi da itko sazna Dakle, tu istu, tu istu stvarnost, ali ne može se sakriti, nego odmah kaže dočula jedna žena kojeg čerkica imaše duha nečistoga. I ona dolazi u tu istu kuću, vidite, ona, ona dolazi tamo. Velika je to poruka vidite, za naše živote. Koliko često znamo reći da nije važno evo, kako ćemo mi živjeti, što ćemo mi raditi, kakvu ćemo poruku ljudima svojim riječima, svojim životom iznositi. Međutim, vidite, to nije istina. Ako smo poput Isusa Krista istiniti, jasni u svome življenju, odlučni u onome što mi jesmo kao ljudi, mi ćemo neminovno privući pažnju na sebe. A ovo društvo, ne samo naše društvo, nego općenito društvo i kultura nekako 21. stoljeća, kažu filozofi da se nalazimo u postmodernome društvu, neki dan mi jedan teolo kaže, i to društvo je završilo. Nismo više u prošlome, postmodernome društvu, nego se nalazimo on kraj toga istoga društva. Dakle, mi se nalazimo u jednome društvu koje je doista čudno društvo. I sada u takvome jednome čudnome društvu mi često znamo reći da nije važno ništa, nije važno ni kako ćemo se odijenuti, nije važno ni kako ćemo komunicirati, kako ćemo nastupati negdje, kako ćemo se obhoditi sa drugim ljudima. Nije važno hoćemo li naš posao raditi kako treba i tako dalje i tako dalje. Međutim, Isus nas uči ako doista radimo pravilno i ako doista iz našega života vidi se jedna snaga koja onda izlazi, da onda doista evo, to drugi ljudi primijete i drugi ljudi nas cijene u onome što mi jesmo kao ljudi. I baš zato što Isus je, to isto vidite, nastupao sa autoritetom, nastupao kao onaj koji ima vlast, koju mu je Bog darovao, ova žena je čula za njega i dolazi. I sad pazite, komplicira se sena. Ta žena je, rekli smo već, strankinja. I tu želimo sada promatrati odnos stranaca u susretu sa Isusom Kristom. Jer evanđelist kaže, Marko 7, 26, kaže da je te žena bila grkinja, sirofeničanka rodom. Sirofeničanka rodom. Ono što je zanimljivo, nije toliko važno, vidite, što je ona strankinja. Jeste važno, ali ono što je važnije, jeste ono što ona moli, što ona želi od Isusa Krista. To je nešto što nas pomalo šokira. I ljudi koji ne vjeruju toliko u duhovnu stvarnost, reći će da to što ona govori to je njena fiksacija. To je njeno mišljanje. A što ona moli? Kaže, njoj je čerkica bila dakle, obuzeta nekim nečistim duhom i ona ite vjeruje da ta isti nečisti duh, ta jedna nečista duhovna stvarnost koja je obuzela njezino dijete, da može biti razriješena. Na koji način? Tako što će pristupiti osobi Isusa Krista i to na kakav način to čini, pada mu pred noge. U biblijskom govoru, kada netko pada nekome pred noge, to znači da je osoba apsolutno došla do ruba, dakle došla je do granica. Sva druga sredstva nisu pomogla. Svi drugi pusti lječnici, svi drugi ljudi koji su psiholozi, koji su možda bili psihoterapeuti, koji su možda bili neki vračari, mađioničari. Nitko nije mogao razriješiti problem nečistoga duha koji se nalazio u njezinoj kćeri, njezinoj kćerkici. Te to je stvarnost, nažalost, o kojoj često ne želimo govoriti. A često to susrećemo u našem životu. Kada vidimo ljude koji uvijek nekako čudno se pomalo obhode i ponašaju uvijek imaju, i to ćemo i reći, možda nekoga nečistoga duha u sebi. Te biblijski pisi, Biblija nam govori da je to moguće. Današnja kultura koja pomalo ne želi govoriti o čemu, o duhovnoj sferi, duhovnoj stvarnosti, reći će da je to možda tek isprazni neki govor, to je neka tlapnja iz onoga vremena. Tamo nekada je biblijski pisac se tako izražavao. I doista nekada i u teološkim studijama možete vidjeti da ovaj isti biblijski tekst se prikazuje kako i tumači ga se na simboličan način. Da bi Isus tek na metaforički, simbolični način bio onaj koji je istjerao nekoga nečistoga duha i pobjedio ga je u životu, dakle, ove obitelji. Čutim, ništa u ovome biblijskom tekstu ne upućuje na to da bi to bilo tek neki simbolični čin. Naše životi nam pokazuju da doista čovjek može imati nečiste misli, nečistoga duha, crne misli. Jučer sam bio kod jednog gospodina i razgovarali smo dakle, u župi gdje djelujem. I upravo u razgovoru s njime vidio sam i on mi govori kako ima velikih problema na duhovnoj razini, kako ima različite crne negativne misli. Koliko je to prisutno u našemu društvu, vidite? Koliko često ljudi upravo i dižu ruku na sebe, što je najgore. Zašto? Zato što se ne mogu nositi sa negativnim mislima, sa crnim mislima, sa crnim projekcijama svoga života. To je, vidite, dragi gledatelji, upravo to to što biblijski pisac kaže nečisti duh. Ali još više, ako ta isti duh Doista ako vjerujemo u duhovnu silu i snagu, a onda i duhovnu silu zla, ako ta isti duh obuzme čovjeka, to su katastrofalne stvari. Taj čovjek više nikada nije slobodan. On je sputano biće. On trpi i na duši i onda se to odražava i na njegovom tijelu. Dakle, to su doista teške stvarnosti. I u katoličkoj crkvi zato i postoji nešto što zovemo egzorcizam. I upravo svaki egzorcizam počiva na ovome istome biblijskome nauku da čovjek može biti opsjednut, da čovjek može imati nečistoga duha u samome sebi. Kada je čovjek opsjednut, kada ima nečistoga duha, neće se to pokazivati na ne znam kakav, možda direktan nekada način, a nekada i hoće. Nekada su opsjednuća doista toliko teška da je to nevjerojatno gledati čovjek ne može boraviti u prostoru svetoga svetom mu smeta on se opire svetome opire se svetome govoru opire se molitvama opire se euharistiji opire se svetoj misi opire se svim sakramentima on jednostavno bježi od te iste stvarnosti nekada je zlo jednostavno prikriveno nekada ljudi čine dobre stvari i doista mi im povjerujemo mi vjerujemo da ti ljudi imaju dobre nakane dobre misli i onda se dogodi opet nešto loše treba isto tako otvoreno progovoriti i vidimo kako upravo papa franjo u zadnje vrijeme govori i teolozi govore o tome i društvo u kojemu živimo govori o tome sablazan zlostavljanje u katoličkoj crkvi kako netko može biti zlostavljač ne treba se čuditi. Ako vjerujemo, vidite, doista u duhovnu silu i duhovnu snagu biblijskih tekstova, onda vidimo da čovjek može imati nečistoga duha, da može u sebi imati opakost koja onda opri, poprima konture tjelesnosti i doista čovjek onda ne preže ni pred čime, nego postaje lažac, postaje manipulator i postaje onaj koji sve druge ljude privlači sa svojom nečistoćom ali na kakav način? Ne na direktan način, nego na prikriveni način obmanjuje sve druge ljude i uvjerava njih kako je on doista vjerodostojan i vjeran poštovanja. A onda se dogodi nešto što se zove zlostavljanje i onda vidimo kako stvari jednostavno kasnije odu nizbrdo i kako se onda duboko urežu i te negativne silnice i rane na tijelo čovjeka i onda ne može jednostavno živjeti kasnije jednim svojim slobodnim životom u svome evo svakodnevnici u svome življenju i to je ono što vidite dakle, u ovome biblijskom tekstu žena jer je svjesna da njezina čerkica ima upravo nečistoga duha ona dolazi do isusa i kaže gospodine ja to vidite više ne mogu ne mogu, ne mo, ne mogu to trpjeti i ona ga moli da ju iz istjera toga istoga zloduha. I onda opet nešto što nas fascinira, sada pratimo, dakle, razgovor Isusa i je Marko 7, 27 do 29, pratimo što? Opet ono što smo vidjeli u razgovoru, dakle, Ivanovo evanđelje, četvrto poglavlje i neki drugi razgovor Isusa i drugih ljudi, vidimo kako je Isus sirov nekada, kako je nekada grub, ali zašto je ta Isusova grubost prisutna? Upravo zato da se manifestira istinska vjera čovjeka. Ja nekada isto znam u radu sa ljudima, kada nakon drugoga, trećega puta razgovaram sa nekim čovjekom, znam mu nekada direktno reći stvari. Znam mu reći stvari u lice. Zašto? Da jednostavno razbijem njegovu masku, da razbijem njegov oklop, zato što često ljudi, upravo zato što imaju veliki, veliki strah u sebi, veliki nemir i veliku ranu, ne mogu tu istu ranu staviti pred svećenika. I upravo će biti potrebno nekada i grubost u jednom razgovoru sa čovjekom. Upravo zato da mu doista posvijestite kako mora izaći iz sebe, mora napustiti svoje predođbe, svoje paradigme, svoja promišljanja, ono što on misli da zna kako bi došao na čistinu, kako bi doista otvorio svoje srce, svoje biće osobi Isusa Krista i na taj način bio isjeljen. To je ono što se sada dogo, dakle, događa u razgovoru između Isusa i sirofeničanke. Kad ju Isus kaže, kaže, pa ne priliči uzeti kruh djeci i baciti ga psićima. Dakle, pustite da se prije nasite djeca. Što to znači? Na povijesnom planu, dakle, analize ovoga biblijskog teksta, reći će bibličari, da je ovdje vrlo vjerojatno na prvoj, dakle, povijesno-kritičkoj razini, a onda ćemo doći do druge razine, prisutno što? Da su djeca i da su psići ovdje što? Djeca je narod Izraelov, to je Isusov narod, to je obećani, to je izabrana, dakle, zemlja, izabrani narod, koji je Bog prvi ljubio, kako govori Pavao u poslanici Rimljanima. A psići bi bili svi drugi poganski narodi. Dakle, ne priliči uzeti snagu osobe Isusa Krista, koga? Djeci, odnosno Izraelu, i tu istu snagu, tu istu moć Isusa Krista uputiti i dati kome? Dati poganima. I to je ono što Isus dakle, ovdje govori, odnosno što evanđelist prikazuje. Prikazuju dakle, Isusa kao vjernog židova. To je jedna razina. Druga razina je, vidite što? Druga razina je da, sada duhovna razina ovoga teksta, da ta žena prihvaća vidite, ona razumije tko su djeca, a tko su psići. I ona kaže da gospodine, ali i psići ispod stola jedu od mrvica dječjih, one koje padaju sa stola, dakle, gospodara, stola, stola roditelja. I vidite, to je nešto što se treba događati u našem životu. Takva treba biti naša molitva. Dakle, nije važno na koji način ćemo mi moliti, kako ćemo se izraziti. Zar ne da Isus, kada uči molitvoća naša, Matejevo evanđelje, šesto poglavlje, što kaže? A vi kada molite, ne blebećite kao pogani, jer misle da će sa mnoštvom riječi biti uslišani. Koliko često se događa u našem duhovnom životu da mi pokušavamo jako puno reći Isusu, jako puno govoriti. Onda nekada i na našim molitvenim slavljima mi stalno nešto pričamo, mi stalno nešto govorimo. U zadnje vrijeme vidim da kada prisustujem euharistijskim klanjanjima, znate što mi najviše odgovara? Šutnja. Najviše mi odgovara to da se stavim u prisutnost Isusa Krista, u prisutnost njegove osobe, da se stavim u to da on živ, da gledam u hostiju, da gledam u pokaznicu, dakle na oltaru, gdje je prikazan, Pokazan Krist, njegovo tijelo i da kažem Isuse to si ti, a ovo sam malen ja. I upravo to mi odgovara i to vidim da hrani moj duhovni život. Upravo ta istinska vjera, vidite, povjerenje u osobu Isusa Krista. Na jednom i drugom mjestu, u Matejevu evanđelju, u evanđelju, vidimo kako Isus je u jednom kraju, pustom kraju sa svojim učenicima. Što se događa? Učenici kaže kruha nemamo, kruha nemamo. A Isus im kaže čuvajte se kvasa Herodova i kvasa farizejskoga. Ali oni opet ponavljaju kruha nemamo. I onda im on kaže pa zar se ne sjećate kad sam ono nahranio sa noštvo, noštvo sa malo kruhova. To je nešto što smo tematizirali u našim emisijama. I što se događa? Događa se da oni opet ne razumiju i kao kruha nemamo. Isus im onda kaže, a to govori i tebi i meni, svima nama. Kaže, oči imate, a ne vidite. Uši imate, a ne čujete. Što su oni trebali prepoznati u tome trenutku? Trebali su prepoznati da je onaj koji donosi kruh i da je onaj koji proviđa u našem životu, jeste Isus Krist. On je kruh živi. On je osoba kojoj trebam povjerovati ja u svome životu a ne vjerovati u što? U kvasac farizejski i u kvasac Herodov. Što to pak znači? To znači da vjerujem samo u svoje sile i u svoje sposobnosti. Često u radu sa ljudima vidim da upravo smo takvi. Svi mi nekada znamo biti. Smatramo da sve moramo isprogramirati. Da sve moramo napraviti onako kako mi mislimo da se to treba odvijati. To je taj kvasac farizejski kojega se trebamo čuvati to je taj kvasac moga farizejskoga života koji često zna onda biti tu licemjeran jer ja želim sve organizirati sve nekako dogovoriti napraviti plan napraviti strukturu nekoga događaja ili moga života na koncu želim imati više novaca i što se onda dogodi dogodi se jednostavno da tijekom moga življenja vidim da sve te stvari su jednostavno uzaludne jer smo zaboravili ono iz psalma. Ako gospodin kuće ne gradi, uzalud se muče graditelji. Jedan teolog, evo i ja kao teolog, ja mogu govoriti koliko god hoću, mogu imati ne znam kakve uvjerljive riječi, mudrosti, ali ako doista gospodin ne bude od svojim duhom blagoslijivljao sve ono što ja radim, to neće uspjeti. Zato što bi ja onda što povjerovao u samoga sebe, a ja ne želim vjerovati u sebe, ja želim vjerovati istinski u Boga. On je kruh živi. On je onaj koji doista siti naše živote. I to je, vidite, ono što je Isusa ovdje fasciniralo kod ove žene. Ova žena je ustrajavala i dalje u molitvi. Unatoč njegovoj grubosti, a rekli smo zašto je Isus bio grub, zato da upravo vidi kakva je kakvoća njezine vjere. Kada je čovjek iskreni molitelj, tada on dodiruje Isusovo srce, dodiruje njegovu nutrinu i onda takva molitva doista biva uslišana. Dragi gledatelji, pitajmo svi sebe, vidite, kako mi onda to molimo? Koliko često ljudi znaju reći, ja molim, ali kao da ne molim, počnem moliti, i misli mi odlutaju negdje na neku drugu stranu. Koliko smo se pripremili za molitvu, koliko smo ugasili sva druga sredstva koja nas ometaju, maknuli mobitel, maknuli internet, jednostavno stavili se u prirodu negdje, stavili se sa strane da možemo početi biti ljudi istinske molitve. A molitva počiva gdje? U skrovitosti osluškivanja Božjega govora. Tek tada započinje molitva. Prvo moram čuti što Bog kaže, da bih ja mogao impulsima svoga srca, svoga bića odgovoriti na te iste molitve. Ono što je još važno dakle, ovdje da shvatimo, kaže biblijski pisac na kraju, evanđelist to isto pocrtava, da mi uočimo vidite, tu ustrajnost žene. To je ono što nama treba u našem životu. Marko 7, 28, kada kaže, zbog te riječi idi zbog te riječi žena koju si rekla kaže idi izišao je iz tvoje čeri zloduh i ode kući nađe dijete gdje leži na postelji a zloduh je bio izišao I sad se mi pitamo kako je ta žena prepoznala da je zloduh izišao očito je da je vidite prepoznala u tome što to dijete sada moglo normalno razgovarati leži sjedi dakle leži na postelji ovdje vidimo nema nikakvog uznemiravanja, nema nikakvog tlačenja. Ona više ne pati niti na tijelu, niti na duši. Vidite, kad mi patimo, to se vidi. To se vidi. Ja vidim kada netko pati. Koliko često u radu sa ljudima vidim kada netko, kad nekoga susretem, pa ga vidim kako si, a on kaže dobro sam. Ja znam da nije dobro, a ja vidim da nije dobro. Ja vidim na njegovom licu da ga nešto tišti, da ga nešto muči, da ga nešto pati u životu, a on jednostavno to ne želi meni reći. I nakon nekoga vremena javi se i kaže, prijatelju, pitao si me, tada sam jednostavno nisam bio iskren, ajde pomozi mi, vidiš, nekako zapao sam u neke životne probleme. To je ono što nama treba u našem životu. Kada prepoznamo da netko pati, ne osuditi čovjeka zato što je možda počinio neki grijeh, upao je u neki nemoral i onda reći, nema za njega spasenja, nema za njega pomoći nikakve. Ne, nego tu je veličina našega života. Kada smo spremni biti onda rame utjehe, rame za plakanje u tim situacijama. Jer ako čovjek doista otvori svoje srce, isplače se, izrekne cijeloga sebe, to je jedini istinski put isjeljenja. I na taj način sve negativne misli, sve naše negativne emocije, svi naši nečisti duhovi možemo to uzeti kako god hoćemo, ali ja vjerujem doista u tu silu i u tu stvarnost. Jer pazite, ako mi ne vjerujemo u zloduhe i u nečiste stvarnosti, ja se pitam na koji način vjerujemo u Boga, na koji način vjerujemo u Isusa Krista? Neću nikada zaboraviti jedan roman, a po tome istome romanu i je snimeni jedan film, roman se zove obred. Glavni glumac toga filma, čini mi se da je Anthony Hopkins, glavni glumac, u tome filmu, dakle, riječ je o egzorcizmima, o izlječenjima ljudi od različitih tlačenja i patnje na duši i tijelu, gdje je ta isti glumac, dakle, što biva doveden pred različita pitanja u svome, u svome životu. I na koncu toga filma, dakle, u susretu sa džavlom koji progovara, to je film, ok, ali Primijenimo to na duhovnoj razini našega života. Gdje, mu, gdje, dakle, on mu govori dakle, vjeruješ i ti u Boga, ne vjeruješ u Boga, on, on kaže, zato što vjerujem u zlo, kaže zato vjerujem i u Boga, koji je još jači i koji je to isto zlo pobijedio. To je ono u što mi moramo povjerovati. Ako mi ne vjerujem u zlo koje može uzeti tjelesnost, koje može biti dionikom našega ljudskoga života, da su onda ljudi opaki da su ljudi jednostavno beskrupolozni u svome življenju, lažljivci, manipulatori, obmanjivači. Ako mi u to ne vjerujemo, ja se pitam, opet se pitam, kako vjerujemo u Boga? Koliko vjerujem u snagu Isusa Krista koji je na križu svo to zlo pobijedio. I zato na koncu evo, naše emisije želimo sebi postaviti još neka pitanja. Isus kojega ja želimo otkriti i te vidjeli smo u razgovoru između Isusa i sirope ove žene Grkinje. Ona žele biti oslobođena. Jesam li ja došao, vidite, do toga da sam upoznao doista snagu Isusa Krista? Da sam doživio to da i mene voli, da me ljubi, da me oslobađa od onoga što ja jesam? Drugo, snaga Isusovih riječi koje imaju autoritete, Kakve su moje riječi? Što ja izgovaram? Riječi koje govorim imaju li snagu Imaju li duha, imaju li autoritet ili nemaju? Treće, ustrajna molitva. Koliko sam doista ustrajni molitelj? Ili se brzo predajem kada mi ne ide dobro u životu? Četvrto, iskrena vjera u promjenu života. vjerujem li ja da se moj život, kao život dakle, ovoga djeteta koji je imalo nečistoga duha, može promijeniti? I na koncu, iskustvo ozdravljenja u molitvi vidjeli ste imam li ja to iskustvo? Imam li ja iskustvo da onda kada doista sam molio, kada sam vapio Bogu, da sam istinski bio isjeljen i da sam bio promijenjeno biće? Evo, dragi gledatelji Slavonske televizije, s tim mislima i sa željama da doista budete zdravi i na duši i na tijelu, pozdravljam vas do idućega susreta u našoj emisiji Kršćanstvo koje ima smisla.